Možete li malo ocijeniti ovu proteklu godinu? Koji je po vama bio vaš najveći uspjeh i najveći neuspjeh? Može malo prema kamerama, molim se. Pa dobro, ova godina je bila zaista uspješna što se tiče prometa. Evo, imali smo i danas potpisivanje u Karlovcu rekonstrukcije i izgradnje pruge Hrvatski Leskovac-Karlovac, projekta ukupne vrijednosti 3,5 milijarde kuna. Ove godine smo potpisali negdje oko 5 milijardi kuna novih projekata, uglavnom iz europskih fondova. To su željeznički projekti, završili smo 2 zračne luke u Splitu i u Dubrovniku. Gradimo luke po Jadranu, u Zagrebu od rotora, obnove tramvajske infrastrukture, znači nema kraja u Hrvatskoj županije gdje se ne razvijaju i ne grade upravo projekti u prometu. Tako da ova godina je bila zaista uspješna. Mi smo sada negdje na preko 90% ugovorenih sredstava i ukupna vrijednost svih projekata, kad zbrojimo na to Istarski ipsilon i ono što ide sa međunarodnim kreditnim institucijama, je preko 20 milijardi kuna. Tako da ovo je najveći investicijski ciklus u prometu u zadnje vrijeme, upravo se događa sada i ove godine. Nema ništa za čim žalite? Za čim žalim? Pa dobro, žalim za tim da smo mogli i bolje. Žalim za tim da nismo još uvijek, evo u pripremi je i gotovo je pismo sektorske politike za željeznicu, to bi trebali početkom godine usvojiti, tu je malo zapelo oko usavršavanja. Pa uvijek može bolje, mislim, nisam nikad do kraja zadovoljan s onim što radi. Gospodin Brkić se priključio kampanji, znači li to da gospodin Anušić do sada nije radio dobar posao? Ne znači, pa bio je gospodin Brkić kao i svi mi drugi uključeni do sada u kampanju. On je sada, po meni je to sve predimenzionirano, više se to mistificira gospodin Brkić i njegov angažman. Ja znam da je bio, jer ga poznajem, bio aktivan i do sada, tako da idemo, moramo svi zapet sada jer imamo još 10 dana. Što će on donijeti? Dodatni vjetar u leđa gospođi Kolindi Grabar-Kitarović. Znamo i na prošlim izborima da kad je on sjeo zadnja 2 tjedna u kampanji. A dobro, sigurno bi joj trebalo pomoći jer je gospodin Brkić prije 5 godina bio najprije nije bio formalno šef, pa je postao šef stožera i dogodila se pobjeda, tako da ako gledamo to, znači da bi trebao biti na pomoć. Znači ali mislim, angažman svi u nas je sad bitan, nije gospodin Brkić sam ne može donijeti pobjedu nikom. Kako ćete vi doprinijeti u posljednjih? Kao i do sada, kao predsjednik županijskog odbora, evo imamo i sastanke stožera, općinskih i gradskih organizacija, bit će nam radno sad ovo vrijeme, tako da pomoćemo svi maksimalno kogod može. Hvala. Hvala vam lijepo.